Vrbovska je jedno malo interesantno mjesto koje impresionira svojom ljepotom i svom poviješću koja je u stvari usko vezana uz vinarstvo, ali još više uz lov na srdele, odnosno plavu ribu. Vrbovska je dakle nastala kao luka susjednog mjesta Vrbanj. Upravo tu iza nas nalazi se i rodna kuća Matija Ivanića koji je živio u Vrbovskoj i podigao Hvarski pučki ustanak. Ove godine smo održali 2 degustacije u Vrbovskoj koje su bili u sklopu jednog šireg događanja koje smo nazvali Gušti Oškoja, gdje smo osim hvarskih vina predstavili i hvarske proizvode i gastronomske proizvode i obrtničke proizvode. To je festival vina, hrane i kulture, tako smo to nazvali zato što prezentiramo enogastronomsku ponudu otoka Hvara i uz to smo začinili malo i sa kulturu. Pa trend je svakako, već ove godine ima više proizvođača nego lani i aktivniji su i češće se izlažemo, tako da odnosno prezentiramo, tako da turiste koji dođu na otok upoznaju se sa našom ponudom i gastronomskom i tu ima znači i rukotvorina, ne samo hrana, ali uglavnom sve nas je više i više. Nešto što si sam napravio i proizveo iz svog vlastitog vrta, sigurno i zdravije i kvalitetnije nego ono što si kupio u dućanu, što je serijski proizvedeno i mislim da se i inače ljudi dosta osvješćuju po tom pitanju i da to sve više i više postaje trend. Onda se izgra to na velike rupe i odmah se kuha u juhu. Ova krema je vinska krema, znači revitalizirajuća krema protiv bora sa malim plavcem. Također se sastoji od maslinovog ulja, ulja od košice grožđa, med, propolis, prirodni emulgator i eterična ulja. My name is Lin. I'm from Lebanon. I'm new to Croatia. This is my first time visiting Croatia. I love this town. It's very homey, very cozy. Why do we like it? We are here, so we like it. I guess that's it. Pa vrlo je dobro. Sviđa mi se pošto nekih vinara nisam još znao prije i moram reći da su me prijatno iznenadili. Evo, zdravo.